U subotu na trgu Ivane Brlić Mažuranić u 16 sati pred kućom obitelji Brlić. Svečano su počele ovogodišnje bajke, presavom, čarobno drvo djeda Neumike. Ušutite! Kako biste čuli... Joj, ma ne buhu! Ušutite kako biste čuli silne sirene, gradske turbine, motore! Motore, ljubomore! Zvukove autonora koji para i ore, ko to moto zove? Orbito, srpijesko, pivi, hej, pa ušutite! Čujete noć i dan. Da čujete kad je netko sam. I kad mnogih ne viče, pa priroda uzmiče. Ušutite, da čujete kako se trči za novcem, vremenom i blagom, za jeftinom ljudskom paradom. Na asfalt, na betonu, na aerodromu, hipodromu, kvadrodromu, judodromu. Nažalost, u mnogom našem domu. Da. Ušutite, pa neka dalje govore junaci i priče. Strah, hrabrost i ljubav, što u nama mnoge tišine pomiče. Pa evo i danas, iz jedne duboke i važne Ivanine priče. Glutani tata Parko i Nene Kupančića. Blis, blis, drago mi je. Podolajkić, bliska boli. Da. Tak. Zašto kuda tamo kako bilje žina sasvim da pomože porka to sve blis, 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 čist, čist. Thank you.
Evo, želim imat nove brze, da me druga djeca mrze. Želim imat mobitele, roze crve, ali bijele. To mi se sasvim brze, nek me druga djeca mrze. Želim imat sude plavi, ribo kapu ja na glavi. A vidi se dvije misice, kao šminka misisite. I bicikle sasvim brze, da me druga djeca mrze. Volim se na vjetru njihati, volim se na kuncu žuđeti, volim se darivati seljacima, vraćima i vrana. Gospodine gradonačelniče, pozornici hajte sada, ključe molim našeg grada, pa da u njem bajka vlada. Svako dobro, djeca, svijet, neka diše, neka živi naš Ivanin bajkosvijet. Hvala vam lijepa, a sad zastava nas bajke čeka. Tako. Danas, 16. travnja 2011. godine, 40. put po redu, na još uvijek najljepšem trgu u Republici Hrvatskoj, pod budnim Ivaninim okom, predajemo ključeve grada djeci. Poštovana gospođo dogradonačelnice, zahvaljujem vam u ime djece našeg grada i u svoje ime na povjerenju, jer ste nam predali ključ grada. Obećavam kako ću ga čuvati sve dok draje svijet bajki Ivane Brlić-Mažuranić. Njime ću zaključati sve zlo koje prijeti djeci, omalovažavanje, strah, iskorištavanje, a njime ću isto tako otključati sve dobro za djecu. Ljubav, veselje, bezbrižnost. Neka im život u gradu, prijatelju djece, bude zbilja kao bajka. Nakon preuzimanja ključa grada podignuta je zastava i položeno je cvijeće Ivani u krilo.